Kartica vjernosti, projekt koji je donesen u sklopu odluke kojom se regulira pružanje usluga autotaksi prijevoza u gradu Dubrovniku, trenutno je u završnoj fazi. Pa evo, s obzirom da je odluka, nova odluka o taksi prijevozu stupila na snagu, mi smo trenutno u nabavci printera za tisak, digitalni tisak na plastične ID kartice, na kojima će biti Dubrovačka autotaksi kartica tiskana, odnosno će se izdavati. Svi zainteresirani već sada od danas mogu, odnosno mogu podnijeti zahtjev. Put do kartice vjernosti nije kompliciran. Dovoljno je ponijeti dvije fotografije veličine 3,5 x 4,5, presliku neke identifikacijske isprave i podnijeti zahtjev koji možete dobiti u udruženju, koji izgleda vrlo jednostavno. I kroz 15 dana dobijete poziv i dođete po svoju karticu. Ovim projektom zadovoljni su i u gradu Dubrovniku. Pa vam reći, loyalty card je nešto na čemu je ova gradska uprava već duže vremena radila i sam gradonačelnik se trudio da nađe načina i da, vam reći, damo okvir cijenama za građane. Nova odluka je, se odnosi naravno na natječaj koji će se odraditi 10.9. Krećemo sa natječajem i on će biti obveza svih onih koji dobiju dozvolu na osnovu toga natječaja. Tko bude vozio po spomenutoj kartici, ostvarivat će i neke koristi pri nadolazećem natječaju za koncesije. Naravno, jedan od uvjeta u stvari, na koji se način može ostvariti veći dio bodova je loyalty program. Ali to naravno ne sprječava taksiste i bilo koga koji u ovom trenutku da već ranije počnu primjenjivati. Bili smo svjedoci do sada da su taksisti primjenjivali različite popuste za naše građane. Ovo je jedan od primjera koji ne mogu početi primjenjivati ranije. U gradu su optimisti oko broja kartica koje će građani uzeti iz jednog poprilično logičnog razloga. Pa evo, ja vjerujem da će građani biti zainteresirani. To je tip prijevoza koji na ovaj način postaje dostupan svima u našem gradu, da koriste jednu jedinstvenu uslugu. Vas zagovorimo manjak je parking, ovo je jedan jedinstveni način kako mogu doći po povoljnim cijenama u gradu. Građani su ovu novost primili dobro. Šta nije se upoznao, ima, samo znam da ima taksista ko mravi. Ne znam, nisam ništa upoznao. Jer mislite da je dobar projekt da se s tom karticom ostvaruju neki popusti na vožnju? Pa, naravno. Naravno da je dobar. Naravno dobar. Ja ću se nekad s taksijem skonala ako Bog da vozi do grada. Mislim, dobro. Naravno da sam čuo vezano za tu karticu i ja vjerujem da će se s njom uvesti reda u ovo ovdje što se događa po gradu. Ti taksisti su vrijedni ljudi, ali ima i oni koji prave nereda, a ja sam svakako za red. Pa naravno, svaki popust je dobro došao, pogotovo takva opcija je super stvar, ja mislim. Zašto ne bi pristali taksiti, ja pozdravljam taj pot, stvarno super stvar. Dobro zvuči, evo prvi put čujem, ali dobro zvuči. Natječaj za nove koncesije trebao bi se provesti u prvoj polovici rujna.